Vijeće učenika pripremilo vam je sretne misli koje neka vas vode kroz 2020. godinu. Baš je lijepo biti ja, ljepota svijeta u meni sja. Kao najljepša glazba, tišina je. U sebi krije odgovore sve. I kad se čini važno, i kad se čini strašno, strahu moći ja neću dati, hrabro ću ga otjerati. Za veselje i sreću u mom srcu mjesta ima. Ljubav oko sebe dajem svima. Srce zahvalno prima ljubav, prima sreću. Zbog malenih stvari ljutiti se danas neću. Volim drvo, travku, cvijet. Baš je divan ovaj svijet. U strahu su velike oči. Samo diši, pa će proći. Mogu, hoću, želim sve. Ostvarujem svoje sne. Sretan Božić i sretna dana.